Ne nose svi heroji plašteve. Neki od njih nose fluorescentne uniforme. 30. travnja obilježava se Dan hitne medicinske službe, dan samozatajnih heroja koji spašavaju živote. Danas u stvari želimo predstaviti sve ono što hitna medicinska služba radi, a osim toga želimo educirati javnost i građanstvo o načinima kako na vrlo lak i jednostavan način mogu nekome spasiti život. Građani mogu doći vidjeti, dovesti djecu, pogledati vozilo, sve od opreme, tako da pokazat ćemo mi tu puno ovoga stvari koje koristimo, koje su ovako zanimljive ljudima koji se ne susreću s tim svakodnevno. A ključnu ulogu u spašavanju života ima jedan poseban uređaj, defibrilator. Cilj ovakvih akcija je upoznati građane s ovim uređajem i naučiti kako ga pravilno koristiti. Automatski vanjski defibrilator je uređaj koji može prepoznati srčani ritam koji zahtjeva defibrilaciju. To su srčani ritmovi koji su najčešći kod iznenadnog srčanog zastoja i ako se taj uređaj upotrijebi u tom ranom periodu, on uistinu spašava život. Jer pretvara onaj srčani ritam koji ne funkcionira u srčani ritam koji je funkcionalan. Upravo se vanjskom masažom srca kupuje dragocjeno vrijeme do dolaska hitne pomoći. Pravovremena reakcija povećava vjerojatnost preživljavanja za čak 50%. Imamo 5 minuta otprilike ako pacijentu stane srce da održimo mozak na životu i važno je da svi lajci to započnu u reanimaciju dok mi ne dođemo, tako da pacijent ima pozitivne ishode kasnije u liječenju i da se može u potpunosti oporaviti. Znači reagirati se može. Znači kad se prepozna stanje pozivom na broj 194 gdje se telefonski onda mogu dobiti dodatne upute. Ako ljudi već znaju nešto odraditi, onda je puno lakše slijediti i te telefonske upute. Veoma je bitno znati da Rijeka posjeduje mrežu defibrilatorskih uređaja. Vidljiva je na stranicama i Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu gdje su upisani svi oni automatski vanjski defibrilatori koji se nalaze u cijelom tom sustavu i naša medicinska prijavno-dojavna jedinica ima uvid u to i ona može vidjeti gdje je najbliži i uputiti osobu koja oživljava da joj uputiti da se ode po taj automatski vanjski defibrilator. Građani koji su se okušali u korištenju defibrilatora i postupku oživljavanja ističu kako bi ovakve akcije trebale biti i češće. Bilo je jako zanimljivo i edukativno i sviđa mi se probati to i uvijek sam htjela naučiti osoba koja gleda non stop medicinske serije. To je najbliže što mogu biti u medicini, da mogu spasiti nekom život jednog dana. Nadam se da ne moram, ali ja bih voljela znati o tome. I baš zato pohvalno je čuti kako su građani zainteresirani za osnovne tehnike oživljavanja, jer jednoga dana moglo bi biti od životne važnosti.